Dobro večer i hvala na ovoj prelijepoj najavi. Nekad ovako kad se nabroji svašta, onda mislim kao da sam umro, pa mi ono nakon smrti nabraju šta sam sve radio. Hvala vam što ste došli u ovolikom broju, hvala vam što smo danas svi ovdje u Banja Luci i na prvom mjestu želim da se zahvalim organizatorima ovog predivnog skupa, gospodinu Vojinu Mijatoviću. Ja sam dugo godina bio politički aktivan u jednoj evropskoj državi, eto, i kolekcija je rekla, to je Austrija, i vjerujte mi da sam dosta puta bio na ovakvim skupovima i vjerujte da je ovo možda jedan od najljepših skupova, kako zbog ovog prostora ovdje a najviše zbog toga, zbog jedne pozitivne energije koju svi ovdje možemo da osjetimo i zbog vas, naravno, koji ste srcem ovdje. Evo, kolege, drugovi, drugarice su već ispričale dosta o Zavnobihu i o 25.11.1943. godine. Ja bi se možda više osvrnuo na 25.11.2021. i da malo pogledamo u budućnost 2022. 2023. i tako dalje. Kao što sam već rekao, ja sam dugo godina bio politički aktivan u Austriji. Iskustva koja sam ponio otamo, evo, želim sada s vama da podijelim. 2015. godine, kada su izbjeglice dolazile masovno u Austriju, bježeći od ratom razorene Sirije, desila se jedna društvena, pa kako ću nazvat sad, da ne kažem neki negativan naziv, ali promjena, jedna društvena promjena u kojoj smo imali društvo koje je prije toga bilo uglavnom jedinstveno. Došlo je do pucanja društva na dva dijela, gdje smo na jednoj strani imali ljude, odnosno grupe i političke partije koje su preferirale etničku podjelu ljudi na osnovu imena, na osnovu boje kože odakle dolazi. Vjerovatno vam je to poznato kada se to spominje i u Bosni i Hercegovini. Grupe koje žele da ljudi budu diskriminisani, da neko bude važniji od drugoga, da neko ima više prava nego neko drugi. To su obično one grupe koje gaje kvazi religiozne osjećaje, naravno to je samo iskorištavanje religije. Religija je ono što svaki pojedinac za sebe treba da gaji, nažalost to je često iskorišteno za neke negativne ciljeve. I naravno, vi znate i najbolje ovdje u Bosni i Hercegovini šta na kraju proizađe iz toga. Na drugoj strani smo imali snage, kao i u Bosni i Hercegovini, koje gaje ideju liberalne demokratije, građanskog društva, društva u kojima smo svi jednaki, bez obzira na ime, prezime, odakle dolazimo, boju kože, kako se zovemo. To su one snage koje žele da svi oni koji žive u jednoj državi budu dio tog tima i zajedno sa zajedničkim snagama teže jednoj boljoj budućnosti. To su one snage koje na vrlo jednostavan način definišu ovo sve. Nacija je jednako državljanstvo. Te vrijednosti koje sam sada nabrojao možete prepoznati u vrijednostima koje nosi Zavnobih. Da Bosna i Hercegovina nije ni srpska, ni hrvatska, ni muslimanska, nego i srpska i hrvatska i muslimanska, a ja bi možda danas prepravio par stvari pa bi rekao Bosna i Hercegovina nije ni srpska, ni hrvatska, ni bošnjačka, nego je ona bosanska. E sad, kad sam se već dotakao određenih vrijednosti i Zavnobiha i vrijednosti društva, želio bi možda
da opišem par stvari i nas kao građane i ljude koji smo ovdje izrasli, koji smo stasali i dobili određene karakteristike koje nas krasi, i navešću jedan primjer u suštini. Jeste li se ikad vi zapitali zbog čega naši ljudi, kad kažem naši ljudi, mislim na sve one koji dolaze iz Bosne i Hercegovine, zbog čega oni uspiju u inostranstvu? Ja uzet ću primjer politike, zato što je politika u suštini jedan segment koji nije neophodno važno, mislim važno jeste, ali nije na prvom mjestu određene sposobnosti i skillovi, nego na prvom mjestu stoji povjerenje. I kada razmislite kako je moguće da Bosanaca i Hercegovaca i Bosanki i Hercegovki ima toliko na pozicijama kao što su ministri, ministrice, savjetnici, kancelara, vijećnici i tako dalje. Vjerovatno niste često postavljali sebi to pitanje, a pitanje i odgovor je vrlo jednostavan. Pa vidite, mi kada dođemo gore, mi nosimo neke vrijednosti odavde koje kažu svi su ljudi jednaki, naučili smo na razlike, evo ovdje imamo pravoslavnu crkvu, 100 metara imamo džamiju, katolička je crkva na ulazu u Banja Luku, tako je isto u Sarajevu, u svim drugim gradovima u Bosni i Hercegovini. Mi smo naučili na različitosti. Mi kada dođemo u evropske gradove, koji su možda malo više izmiješani zato što imamo ljude koji dolaze iz Azije, iz Afrike i tako dalje, ali te vrijednosti koje smo ponijeli odavde, gdje smo naučili da postoji neko drugačiji, gdje smo išli ljudima i slavili smo njihove praznike, bez obzira što to nije naš praznik, mi smo naučili da postoji nešto drugačije. I naravno mi dolazimo u društva koja su takva, koja gaje vrijednost liberalne demokratije, i naravno da se uklapamo u njih i u suštini živimo taj život koji smo živjeli u Bosni i Hercegovini i gajimo te vrijednosti koje smo gajili u Bosni i Hercegovini, vrijednosti koje nosi taj 25.11.1943. godine. Evo na kraju hoću sada još možda samo da kažem o važnosti i povezanosti ljudi koji žive u Bosni i Hercegovini, ali snaga u Europi i u svijetu. Ova borba koju mi vodimo ovdje u Bosni i Hercegovini, nažalost, već 30 godina i vjerovatno mnogi od nas, evo kao što je gospodin Kukić rekao, imamo dosta veliki odliv stanovništva i ljudi su umoreni od toga. Ja vam hoću samo da poručim da mi kao sami, kao pojedinci ovdje u Bosni i Hercegovini, nećemo ovu bitku dobiti. Mi moramo graditi mostove prema našoj braći i sestrama, to ću da kažem još jednom, braći i sestrama, našim drugovima i drugaricama koji dijele iste ideološke postavke. Bez obzira da li se on zovu Mihael, Franc, Michael ili bilo kako drugčije, Slobodan, Ivan, Ahmed, Hakan ili bilo koje drugo ime koje dolazi iz nekog dijela svijeta. To su ljudi koji će s nama zajedno u budućnosti sigurno da brane ove vrijednosti, jer ovo su vrijednosti univerzalne, ove vrijednosti koje gaje Europa su model, bosanski model življenja koji smo mi decenijama živjeli, i ja znam, bez obzira na ove sve probleme koje smo do sad imali i koliko god ovo bilo teško, ja vam garantujem da ćemo mi pobijediti. Ja vam garantujem da će možda brzo, možda će malo duže trajati, ali vam garantujem da će ponovo doći 1945. gdje će snage koje su tada pobjedile, pobijeti opet, gdje ćemo opet moći živjeti normalno, s ljubavlju, poštovanjem i respektom. I evo na kraju, još želim još jednom da se zahvalim, a na prvom mjestu želim da se zahvalim našim očevima i majkama nacije. Borba protiv fašizma se nastavlja. Smrt fašizmu, sloboda Bosni i Hercegovini.